Dan kada grad nagrađuje i odaje priznanje onima koji su dali ili daju poseban doprinos u razvoju grada i njegov ugled. Stoga posebne čestitke upućujem laureatima koji će danas primiti javna priznanja grada Širokog Brijega. Na kraju ovog kratkog obraćanja zahvaljujem se svim vijećnicima na savjesnom i odgovornom obnašanju dužnosti, radnim tijelima gradskog vijeća kao i službama gradskog vijeća. Isto tako zahvaljujem se gospodinu gradonačelniku i gradskim službama na dobroj i aktivnoj suradnji u podnošenju prijedloga i provedbi svih odluka, zaključaka, rješenja i drugih akata koja su usvojena od strane gradskog vijeća. Upućujem zahvalu svima koji su na bilo koji način, na bilo kojem životnom polju, doprinijeli ugledu i prosperitetu Širokog Brijega. Hvala svim obrazovnim, kulturnim, sportskim djelatnicima, civilnim braniteljskim udrugama, medijima i svima koji promiču ime Širokog Brijega. Hvala našim fratcima i svim svećenicima koji stoljećima bdiju nad ovim brijegom i čine sve kako bi mi rasli u vjeri i duhovnosti. Hvala našim gospodarstvenicima koji stvaraju nova radna mjesta, čuvaju postojeća. Hvala svima koji su Široki Brijeg prepoznali kao prostor za pokretanje širenje svojih poslovnih aktivnosti. Na kraju,
Hvala svima vama koji su svojom nazočnošću veličali naše slavlje. Nek nam je čestit Dan grada i patron župe, blagdan Velike Gospe. Iste čestitke upućujem općini Posušje. Hvala lijepa. Naša današnja priznanja, to mogu odgovorno reći da i do sad nismo pogriješili kad smo davali priznanja ljudima i ustanovama koje su zaslužne za ukupan život u ovom gradu. To je se potvrdilo, ja ću evo otvorno spomenuti, mi smo našem predsjedniku Tuđmanu stavili spomenik prije 10-12 godina, tada su pokušavale se i vršiti neka detuđmanizacija, a danas i oni koji ga nisu mogli smisliti spominju da će mu dati imena ulica i stavljaju spomenike. Tako i za ova današnja priznanja, ja sam uvjeren da idu u prave ruke. Još jednom, evo na kraju, ja vam se zahvaljujem na današnjem dolasku i čestitam dan općine i blagdan Velike Gospe svim našim širokobriježanima. Svakako ovdje neću zaboraviti i da čestitam kolegi Bagi i Lončaru dan općine Posušaj, jer oni isto obilježavaju ovih dana dan općine koji je vezan uz blagdan Velike Gospe. I želim da vi koji ste došli u Široki Brijeg, da se ovih dana ugodno osjećate i da odete odavde iz Širokog Brijega zadovoljni i duhovno i u svakom drugom pogledu. Evo, živjeli i zahvaljujem se. Pozdrav, živjeli, hvala. Povodom dana grada Široki Brijeg i skorog blagdana Velike Gospe, vama osobno, cijeni gradonačelniče gospodine Miro Kraljeviću, vašim poštovanim suradnicima u svim gradskim strukturama, kao i svim žiteljima, mještanima ove časne općine i naše slavne župe, u ime Hercegovačke Franjevačke provincije, našeg mnogopoštovanog provincijala fra Miljenka Šteke, zato u ime naše uprave, kao i Franjevačkog samostana Široki Brijeg, s ovdje nazočnim gvardijanom fra Tomislavom Puljićem, te u svoje osobno ime upućuje najiskrenije i najljepše čestitke sa žarkom željom za sveopćim skorim napretkom vašeg grada i općine, obilježenim prepoznatljivom rastućom kvalitetom življenja svih vaših građana kao i svakog pojedinog naselja. Koristimo svečanu i jedinstvenu prigodu da vam danas u zajedništvu sa svim gradskim vijećnicima uputim i izreknem najsnažnije i najsrdačnije hvala za vašu povijesnu odluku koja glasi: nakon usvajanja zapisnika s 28. sjednice gradskog vijeća, vijećnici su jednoglasno, to naglašavam, usvojili odluku o davanju nekretnina na privremeno korištenje ovom odlukom Hercegovačkoj Franjevačkoj provinciji uz Jesenja Blaže Djevice Marije sa sjedištem u Mostaru, daje se na privremeno korištenje bez naknade zemljište šuma zvana Grabovina ukupne površine 106.098 kvadratnih metara. Odluku je obrazložio Andrija Kraljević, šef odsjeka gospodarstva Široki Brijeg 4. kolovoza tekuće godine. Hvala i vjerujem da to nije kraj nego početak. Dragi prijatelji, budite sigurni i uvjereni, učinili ste veliki zapravo sudbonosni potez, jer ste upravo vi, i to nakon 70 godina opravdanog, ali uzaludnog očekivanja, sprali jedan dio velike i ujedno sramotne ljage koju su činili i za sebe ostavili ateistički i komunistički lažni ideolozi i ujedno ubojice svoga nedužnog naroda, što zorno potvrđuje brojka od 20 više tisuća nevinih sinova umorenih bez suda i suđenja na razne načine i na više mjesta propale države. U njima i s njima umirala je naša Hercegovina, i to od Blajburga preko Maribora, Zagreba, Slavonskog Broda, Sarajeva i Mostara na svojim brojnim križnim putovima. Među njima bili su i naši fratri, njih 66. Svi umni ljudi iz povijesti svijeta razlučivali su jako dobro što je dobro i što je zlo.
Navešću par takvih imena, izreći njihovo promišljanje o toj temi, mogu nam, vjerujem, poslušiti. Da je čovječanstvo oduvijek bilo razumno, povijest ne bi bila dugačka kronika gluposti i zločina. Arthur Schopenhauer. Povijest se ponavlja, ali svaki put se više košta. Winston Churchill. Povijest je skupina laži oko kojih su se ljudi složili. Napoleon Bonaparte. Čovjek živi svjesno za sebe, ali je nesvjesno instrument u ostvarivanju povijesnih univerzalnih ciljeva čovječanstva. Lev Tolstoj. Na kraju upućujem dobronamjernu poruku, prijateljsku poruku svima nama ovdje i danas nazočnima, kao i onima koji nas na dobronamjeran način slušaju i uvažavaju, citirajući filma Bosnosa. Preživjet će samo optimisti. Gdje naći sretne ljude među optimistima? Oni mogu biti sretni jer znaju gledati dobre strane života. Nikad još nisam susreo sretna pesimista. Pesimisti sjede u magli, sve je sivo, oni ne vide kroz maglu. Optimisti otvaraju svoje prozore za svjetlo, za sunce. Znaju da je kod ljudi puno trpljenja, puno nevolje i mraka. Ali oni u najmračnijim noćima otkrivaju zvijezde. Optimisti vjeruju dobro, oni vjeruju u smisao života. Oni su dokaz da je čovjek više od broja u velikom mnoštvu, više od kotačića u golemu aparatu. Oni vjeruju u prijateljstvo među ljudima, šire ozračje povjerenja, stvaraju klimu radosti. Zaziva na sve vas Božji blagoslov i molim Blaženu Djevicu Mariju Nebesku da vam bude nebeska i zemljska zaštita. Živjeli, svako dobro. Izuzetna mi je radost da vas mogu pozdraviti ovdje u ime grada Vinkovaca, u ime grada koji je ponosan što je prijatelj Širokog Brijega. Ovo je grad koji ima izuzetnu povijest kao što ima i grad Vinkovci. Ovo je grad koji je jako vezan uz Vinkovce, grad u kojem su brojni građani prešli u Vinkovce živjeti i tako zapravo doprinijeli razvoju ovoga grada, ali i postali most prijateljstva između naša dva grada koji se svakim danom proširuje, povećava, postaje sve snažniji. Ja sam izuzetno ponosan nakon ovog filma koji sam mogao vidjeti na sve ono što se učinilo prošlih godinu dana i što se čini u Širokom Brijegu i to me stvarno čini radosnim da grad koji je naš prijatelj, da se ovako lijepo razvija, da postaje sve ljepši, postaje sve bogatiji, da ima izuzetno razvijeno školstvo, kulturu, sport, što je izuzetno zapravo velika vrijednost, što se ne može imati ako grad nije bogat. A bogat ne mora biti samo novcem, bogat može biti ljudima, a to je ono najvažnije, ljubavlju prema svom gradu, a to se ovdje u Širokom Brijegu vidi i to je ono što nas čini ponosnim i radosnim. I zato mi je drago da se ovako izuzetno lijepo razvijate. Posebno evo, još jedan put želim zahvaliti mom kolegi, gospodinu Kraljeviću i njegovim suradnicima i svim građanima Širokog Brijega na ovom zajedništvu, o ljubavi prema gradu koji razvije svoj grad. To je nešto što stvarno želim da se prenese na sve hrvatske gradove, gradove u Bosni i Hercegovini, da bi se ovako razvijali i zapravo činili život ugodnijim, ljepšim i onda zapravo živjeli u blagostanju kako smo želili i kako su želili naši branitelji koji su se borili za slobodu naših prostora. Još jedanput svima vama želim sretan i blagoslovljen blagdan Velike Goste, Uznešenja Blažene Djevice Marije, Dan grada Širokog Brijega, da se i sljedećim godinama razvijate sa osmijehom, sa zadovoljstvom, sa radošću u srcu i zajedništvom koje krasi hrvatski narod. Hvala vam i sretno.
Iz razloga što je zbog neodgodivih obveza u posljednji trenutak otkazao dolazak na svečanu sjednicu gradskog vijeća, javno priznanje profesoru doktoru Ivanu Gilji bit će dodijeljeno naknadno 20. kolovoza. Gradsko vijeće je na istoj sjednici donijelo i odluku o dodjeli javnog priznanja Zlatna plaketa grba grada Širokobrijega gospodinu Zdravku Mamiću. Zdravko Mamić je nogometnog učesnika i izvršni predsjednik građanskog nogometnog kluba Dinamo. Rođen je u Bjelovaru 1959. godine, hercegovačkih korijena i iznimno zaslužan za razvoj i popularizaciju širokobriješkog športa, kao i promicanje imena grada Širokobrijega. Nogometni klub Široki Brijeg i građanski nogometni klub Dinamo desetljećima su vezani neraskidivim prijateljskim vezama koje su dodatno ojačane 2011. godine potpisivanjem službenog ugovora o prijateljstvu i suradnji. Tim ugovorom, čiji je inicijator u dogovoru sa gospodinom Zlatanom Mijom Jelićem bio upravo gospodin Zdravko Mamić, omogućena je značajna novčana potpora radu i razvoju mladih nogometaša nogometnog kluba Široki Brijeg, kao i same omladinske škole nogometa nogometnog kluba Široki Brijeg. Za 4 godine građanski nogometni klub Dinamo je na temelju ovoga sporazuma o prijateljstvu i suradnji podupro s 1 milijun konvertibilnih maraka rada škole nogometa, koja je također valja naglasiti prepoznata kao jedna od najboljih u BiH i šire, čemu svjedoče među ostalim i osvojene kupa i prvenstvene titule naših mladih nogometaša, kao i njihov veliki broj u reprezentativnim selekcijama BiH i Hrvatske.